Sastoji se od više od 20 pjevača, dolaze iz mjesta Pirana. 2013. godine organizirali su se kao udruga Mješoviti pjevački zbor Georgios Piran. Piranska udruga Georgios nastavlja slijediti svoj programski okvir i viziju zbora uz dobro stručno vodstvo i glazbeni repertoar koji se nadopunjuje i postaje sve raznovrsniji. Na repertoaru su sakralne i svjetske skladbe stranih i slovenskih autora, Tartinija, Mozarta, Haydna, Adamića, Fajona, Grbeca. Posebna se pozornost posvećuje priredbama istarskih i primorskih narodnih pjesama, a 2017. godine oni su osnovali dva manja vokalna sastava u svom okviru. To su Georgios Deep Sea Singers, muška vokalna skupina koju čine članovi zbora, i Georgios Deep Sea Stars, odnosno ženska vokalna skupina koju naravno čine članice zbora. Predsjednica i voditeljica je Slavica Kogoj-Franičević, a dirigent i profesionalni voditelj Daniel Grbec. Naravno da im je atmosfera u zboru odlična, sjajna i pozitivna jer su u pjesmi svi ujedinjeni, pa pozdravljamo pjevački zbor Georgios iz Pirana.
ti rekla da ovdje niti imaš. Idemo vidjeti gdje se ovi sklopi.